Zbog njega je Hrvatska postala brend u svijetu. Visok 182 cm i nadimak mu je žuti. Nemam pojma, Andreja, ko je to? Sašo Lozar, tvoj tajni gost je... Nogometna legenda Robert Prosinečki. Kako su mi smjestili? Pa kako si, Robi? Evo, nije loše. Pa mi ovo... Dobar. Dobro, mi plavi smo uvijek dobro, jel tako? Tako, kako mu drugo, moramo biti dobro. Slušaj, broj 1, mislim, naravno, vjerojatno znaš za ovaj trač sa Severinom i Milanom, jel? Dobro. Jel misliš da je Milan Papak ostavi ženu i dijete jer navodno nije mogao podnijeti dječji plać? Ha? Ja mislim da po tome, da. Ako je to istina, onda da. Mislim, ako je zbog plaća djeteta, to je katastrofa. Kako bi, sad da ja hoću uvrediti Makedonce, jel? Kako bi najbolji način uvredio Makedonca? Ne znam. Nemam pojma, ali mislim da si rekao s ovim malo prije da bi to svaki Makedonac razumio. Ja ne znam, neće bi danas lagano, a kak bih uvredio, to nemam pojma. Samim dolaskom već je problem. Situacija u tome da baš nas ne vole tamo. I treće pitanje, nadam se da ti žena ne sluša, ali s kojom bi se svjetskom zvijezdom ovoga malo pohvatao, a da niko ne sazna? A s nijednom. Sigurno da ima preljepi, ali ne bi sigurno radi žena. A sad s njom pije kavu, pa nije mogo čovjek reći, ali... nego Andreja, ti ne možeš podnijeti da postoji muškarčin. Pa mislim, svi plavi na ovom svijetu su pravi frajeri, jel tako, Robert? Tako je, tako. Robert, prije 20 godina snimljena je jedna reklama. Dobro. Znam reklamu, reći. Koje je pitanje? Kako gledaš na to sada, nakon 20 godina? Čekaj, to je bilo za čarape. U to vrijeme vrlo malo se reklama snimalo, tako da to nije bilo ni u biti ni nikakav novac, se ne sjećam, to je vjerojatno bilo zbog prijateljstva nekog. Imaš još te čarape danas? Sjećam se sigurno. Te čarape više nemam, ali su sigurno da su bile kvalitetne. Dakle, novine pišu da će Samir igrati od prve minute, a da Rakitić i Kranjčar neće uopće igrati. Ne volim se petljati od Štimca bilo šta on odluči, to će biti tako. Samir kroz ovih 4 godine koliko već ovdje, mislim da nije napravio toliko da igra od prve minute. Ja se nadam da će biti teško utakmica, ali da smo ipak mi kvalitetniji od Makedonaca i da ćemo pobijediti.